ovdje stojimo i što se ovo sve radi. Imenjak je malo viši, pa ću ja ovo spustiti. Evo, poštovani ministre, poštovani izaslaniče Kujundžiću, profesore doktore Kujundžiću, poštovani izaslaniče predsjednice države Republike Hrvatske, gospođe Kolinde Grabar-Kitarović, docent Mandžar, poštovana povjerenice Svjetske zdravstvene organizacije, gospođo Zindorf, mogu skoro reći prijateljice, profesorice, doktorice Kajić, predsjednice Svjetske zdravstvene organizacije, dragi prijatelji, profesori. Ja sad da počnem ovdje govoriti ili trabunjati, kako ja volim reći nakon narodski, o stravizmu, o ambliopiji, pored profesora Bušića, pored profesorice Kuzmanović, pored docenta Šarića, bio bi smiješan čovjek. Zato ću ja to sve skupa preskočiti i zahvaliti se svima koji su ovdje sudjelovali. U jednoj rečenici ovo je sinergija grada Zagreba i Republike Hrvatske zdravstvene izvrsnosti. Svi su ugradili dio sebe, ko manje, ko više. Sad će ministar ugraditi nas malo u ove kvote, pa budu ljudi dobili plaće, pa onda on nama pomogne malo, mi pomognemo njemu, onda ćemo zajedno napraviti dječju bolnicu, pa ovaj imunološki zavod, ovih dana novinari su znatiželji koji je to 5 ili 7 projekata koje ćemo zajedno realizirati. Onda ja kažem, dobit ćete na vrijeme, a neki već su u tijeku realizacije jer za nešto treba i priprema. Zahvaljujem se na konstruktivnom sastanku prošli tjedan kod vas, ministre, kad su u pitanju bile kvote i da Sveti Duh ne uronimo ispod vode, nego da bude u rangu ostalih bolnica i što ste to dijelom i realizirali. To je ono što jedino možemo zajedno. Ova Hrvatska može naprijed samo ako budemo zajedno. Radom, solidarnošću i zajedništvom možemo napraviti čudo. A kontra, što bi rekli moji dole ili ministrovi gdje smo se rodili blizu, kad je kontra, onda se skoro ništa ne može. A kad se složna braća zblože, i olovo plivat može. Prema tome zahvaljujem se još jednom svima. Mi ćemo graditi ko Marmont, koji što je bio graditelj Splita, pa dobio središnju ulicu Marmontovu, tako ćemo mi ovdje graditi, a ministar će nas pratiti i nagraditi da ljudi dostojno žive od svoga rada i da hrvatsko zdravstvo ide dalje. Da nije bilo sudaca takvih kakvi je, možda bi mi bili svjetske prvaci u ruci. Da nije bilo sudaca, ja mogu govoriti o tome, nisam ni Dalić ni Červar. Da nije bilo sudaca u onoj bitci za polufinale, možda bi mi igrali za medalju na evropskom prvenstvu. Ali mi dijelimo, mi smo jedni među 9 u svijetu i jedni među 3 u Evropi. Znači mi smo svi prvi. Mi smo evropski i svjetski prvaci. I zato smo dobili titulu i hvala dvijema damama u ime dvije institucije koje su to prepoznale i koje su nagradile hrvatsko zdravstvo. Jer ova bolnica je koliko zagrebačka, toliko i hrvatska, kao što kod mog prijatelja Čorušića je Rebro, koliko državno, toliko i zagrebačko, jer nikad se niko u nijednu bolnicu ili dom zdravlja u Zagreb nije navratio od Zagreba ili van Zagreba da nije bio observiran kako Bog zapovijeda. Hvala još jednom i ja bih rekao idemo delati, ali idemo to napraviti, pa onda idemo dalje vidjeti šta nam je sljedeće. Hvala vam od srca svima, živjeti. Nakon što sada izađemo van i otvorimo ploče i zgradu, svi ste zajedno pozvani ovdje na domjenak prigodni koji će biti točno u ovom prostoru gdje smo mi sada. Ako ne vjerujete, tu su vrijedni djelatnici Hotela Internacionali, vjerujem da će oni to složiti najbolje mogućem redu. Hvala vam i živjeti.